Dobar večer. Tjedan u nedjeljnom dnevniku zaključujemo ovim temama. Kršćanski vjernici koji se ravnaju prema julijanskom kalendaru slave Uskrs. Nakon dugo vremena i u Sabornoj crkvi u Mostaru ponoćna liturgija. Koje su to prepreke koje spriječavaju iseljenike da se vrate u domovinu? Bili smo s djelatnicima komunalnog poduzeća u Jablanici i općinskim načelnikom. Zahvati transplantacija koji spašavaju živote još uvijek rijetki su u našoj zemlji. Saznajemo zbog čega. Kršćanski vjernici koji se ravnaju prema julijanskom kalendaru danas slave Uskrs. U Mostaru je uskrsna liturgija ove godine služena u Sabornoj crkvi Svete Trojice u ponoć i to prvi put nakon njezinog rušenja 1992. odnosno od početka obnove 2010. godine. Za sve pravoslavne vjernike u Mostaru ovo je poseban dan. Najveći kršćanski blagdan mogli su proslaviti u obnovljenoj crkvi Svete Trojice. Mi smo sad došli upravo iz Nevesinja, upravo zbog toga povoda, pošto se prvi put održava liturgija i bila najvelika želja svih nas da dođemo i da prisustvujemo ovome činu. Rođen je Mostarac, ne živim ovdje, živim u Beogradu trenutno, mislim tamo sam već 20 godina. U stvari prvi put da sam došao za Vaskrs u Mostar posle toliko vremena. I eto, nekako mi je drago i volio bi da se ovo nastavi i da negdje počne normalno da se to dešava i razvija među ljudima, da normalno funkcionišu, normalno ostvara neki suživot zajednički kao što je bio ranije, kroz istoriju i kroz sve vijekove, tako da stvarno lijepo večer i lijepo ovdje. Prvi put smo u Mostaru i prvi put smo ovdje u ovom hramu sabornom, pa vas je sigurno što posebno za nas, mislim, pravoslavne vernike. A evo, ovdje smo došli da ovdje u ovoj crkvi nisam ni znao ni istorijat ove crkve, ni ništa pre toga, a sad ove večer je tako slučajno. Sasvim slučajno smo bili u Mostaru i onda vidjeli da postoji hram i onda došli tu da, eto, proslavimo. Ponoćnu uskrsnu liturgiju služili su mostarski svećenici Srpske pravoslavne crkve Duško Kojić i Marko Gojačić, te prijeratni mostarski paroh Aleksa Zubac, koji je služio u Mostaru od 1975. do 1992. godine. Poruka Vaskrsa je uvijek poruka mira i ljubavi. To je praznik, kako kaže sveti Jovan Zlatousti. Ovo je dan i praznik u koji su svi dobrodošli. Tako danas i mi sa ovog mjesta govorimo da je danas praznik u kome su svi dobrodošli, u kome su svi oni koji ćemo mi zagrliti. Pozivamo sve ljude na mir, jer svima nam je poznato i stradanje u svetoj zemlji, ljudi u Palestini i Gazi, stradanje u Ukrajini i Rusiji. Ne možemo da se ne opomenemo tih događaja na današnji dan, ne možemo da se ne osvrnemo na posljednje događaje u našoj zemlji, na slučaju u Gacku koji je bio, da kažemo da ljudi hrišćani ne čine takve stvari, nego da su ljudi hrišćani oni koji su uvijek u miru i radosti živjeli sa svojim prijateljima, sugrađanima, komšijama. Saborna crkva Svete Trojice do rata je bila najveći pravoslavni hram na Balkanu, a do temelja je srušena na početku rata 1992. godine. Obnova je započela 2010. a do sada su završeni vanjski građevinski radovi. Preostalo je još uređenje interijera. Srpska pravoslavna crkva, patrijarh, srpski Porfirije i episkopi podigli su glas u uskrsnoj poruci protiv nastojanja da srpski narod, kako ističu, žrtva višestrukih genocida, bude proglašen za počinitelja genocida. Sve to u povodu najave kako će se pred Generalnom skupštinom Ujedinjenih naroda naći prijedlog rezolucije kojom bi se 11. srpnja na međunarodnoj razini obilježavao kao godišnjica genocida u Srebrenici. Teši nas i uspokojava činjenica da pripadamo narodu koji je u godinama mira koje su dolazile posle strašnih vremena smrti, sledeći evanđelju Vaskrsloga Hrista na kome je utemeljen, praštao dužnicima svojim, a sa pripadnicima drugih naroda želeo i nastojao da izgradi bolju i zajedničku budućnost.
Zbog toga danas snažno podižemo svoj glas i ukazujemo na apsolutnu neistinu i pokušaj nebivalog istorijskog revizionizma u kome se nastoji da prostom inverzijom srpski narod, žrtva višestrukih genocida i etničkog čišćenja, bude proglašen za počinioca genocida. Ne umanjujemo razmere zločina u Srebrenici, ali kao pravoslavni Srbi ne prećutkujemo ni zločine nad srpskim narodom u okolini Srebrenice. Čelnici Hamasa sudjeluju u drugom danu pregovora o primirju s egipatskim i katarskim posrednicima bez očitog napretka, jer je islamistička skupina ostala pri zahtjevu da svaki sporazum mora prekinuti rat u Gazi, rekli su palestinski dužnosnici, a tisuće Izraelaca okupilo se u Tel Avivu pozivajući na postizanje dogovora kako bi taoci bili oslobođeni. Izaslanstvo Hamasa u Kairu je odlučio postići dogovor, ali ne pod svaku cijenu, rekao je to palestinski dužnosnik koji je želio ostati anoniman, prenosi Reuters. Dogovor mora prekinuti rat i osigurati povlačenje izraelskih snaga iz Gaze, a Izrael se još nije obvezao na to. Izrael pak želi dogovor o oslobađanju dijela talaca od njih oko 130 koje drži Hamas. Izraelski dužnosnik napominje kako je osnovni stav zemlje nepromijenjen i da Izrael ni pod kojim uvjetima neće pristati na dogovor o okončanju rata koji vodi s ciljem razoružavanja i raspuštanja Hamasa zauvijek. Izaslanstvo Hamasa još uvijek je u Kairu u nadi kako bi posrednici mogli pritisnuti Izrael da promijeni svoje stajalište. Izrael je preliminarno prihvatio uvjete koji uključuju povratak između 20 i 33 izraelskih taoca u zamjenu za oslobađanje stotina palestinskih zatvorenika i primjer je od nekoliko tjedana. Obrisi nove saborske većine u Republici Hrvatskoj mogli bi se znati u utorak nakon još jednog sastanka HDZ-a i Domovinskog pokreta. Kako teku pregovori? Na raznim lokacijama diljem Hrvatske i manifestacijama na kojima su sudjelovali, hrvatski političari komentirali su kako se odvijaju pregovori o uspostavi parlamentarne većine. Mi idemo prema onome što smo rekli. Pobjednici će formirati parlamentarnu većinu i vladu, zadržati političku stabilnost u Hrvatskoj i nastaviti aktivnosti koje smo imali do sada na gospodarskom i socijalnom boljitku svih naših građana i svih krajeva Hrvatske. Pregovori su ušli u jednu višu fazu, na višu razinu. Jedna i druga strana, čini mi se, zadovoljni su tijekom pregovora i očekujemo da će početkom idućeg tjedna doći do daljnjih koraka naprijed, tako da za sad mogu samo reći da je sve pozitivno, da je dobro, ali o detaljima više početkom idućeg tjedna. Dario Hrebak, koji je saborski mandat drugi put dobio s liste HDZ-a i partnera, ističe kako mu je žao što HSLS nitko ništa nije pitao. Dakle, osobno sam osvojio veliki broj preferencijalnih glasova na ovim izborima i nije mi svejedno što ćemo raditi kao predstavnici tih preferencijalnih glasova. Dakle, vidim da svi nas uzimaju zdravo za gotovo. HSLS je puno ozbiljnija stranka od robe s police. Ja sam dosta skeptičan oko načina koji se sad ovo sve poslaguje i sjest ćemo i razgovarati. Ukoliko nas premijer uvjeri u to, mi ćemo podržati ovakvu većinu. Iako kažem, nisam oduševljen s način na koji se ona upravo u ovom trenutku slaže. Ispred pravoslavnog hrama na Cvjetnome trgu u Zagrebu, gdje je bio na liturgiji u povodu pravoslavnog Uskrsa, novinari su dočekali predsjednika SDSS-a Milorada Pupovca. Na današnji dan niko ne bi trebao biti razočaran. A da li ima nekih briga koje dijelimo svi u ovoj zemlji? Vjerojatno ima. Ali danas se raduje. HDZ i Domovinski pokret idući sastanak imat će u utorak, kad bismo nešto više mogli doznati o stvaranju parlamentarne većine u Republici Hrvatskoj. Sve se češće u javnosti raspravlja o povratku iseljeništva, prije svega na područje Republike Hrvatske, no postoje razmišljanja da se to isto pitanje sustavnije pokrene za Bosnu i Hercegovinu. Kako zaobići zapreke poput državljanstva i što kažu različiti dionici ovih priča, donose iduće minute.
Pametan marketinški potez ili stvarna inicijativa? Oglas u Argentini za posao u Hrvatskoj možda će biti češća pojava. Uvoz strane radne snage je realnost, a zašto to ne bi bili oni koji imaju hrvatske korijene? Mnogi od njih bez znanja jezika i državljanstva, što se pokušava riješiti prije svega za zanimanja poput liječničkih. Jer ako gledate povratnike iz zapadnoevropskih zemalja, pogotovo ovi što su iselili za 10-15 godina, mi ih možemo reći da su to suvremeni migranti. Pitanje je koliko su oni u stvari iseljenici. Možda su i cirkularni, znači tu su malo vraćaju se. Ali potencijal nam je upravo u potomcima, pogotovo što su to u stvari visoko obrazovani mladi ljudi koji bi znači došli s obiteljima. Institut trenutno radi na dva integracijska projekta, ali ova ideja je prema razmišljanjima većine političara itekako privlačna i jedino ostvariva ako će biti uključen širok krug od vlade, udruga pa do ureda predsjednika. Ja mislim da moramo krenuti u tom smjeru. Kada govorimo o cjelokupnoj našoj i ovoj novoj i staroj dijaspori i ovoj koja je trenutno u Europskoj uniji, ali posebno mislim da je ovo dobar put Latinska Amerika, gdje jedan dobar dio ljudi ne živi sada ni dobro ni sigurno i Hrvatska je, dakle, što se tiče standarda života, sad u prednosti. Gdje je u ovoj priči Bosna i Hercegovina? Drugačije uređena i ekonomski slabija, ipak ima hrvatske krajeve koji također nude spomenute komparativne prednosti kvalitete života. Ako ste prvi put ovdje i povratnik, potrebna vam je, pretpostavljamo, i mala pomoć. Ovo je gospodarska zona Knešpolje u Širokom Brijegu i neslužbeno doznajemo da su i neke tvrtke odavde povratnicima, primjerice iz Južne Amerike, spremne ponuditi posao. No dobiti boravak u BiH bilo privremeno, bilo stalno nije lako. S druge strane, ako živite u dijaspori te imate pravo na BiH državljanstvo, zašto ga ne zatražiti? Zbog lakšeg reguliranja pravnih pitanja pa i političkog sudjelovanja, grupa iseljenika je pokrenula animiranje. I tu je suradnja Hrvata s ovu i s onu stranu granice vrlo odlična i pokazala se je li ispravni. I smatram da ako budemo svi mi zajedno odrađivali taj posao i olakšavali ljudima i pričali o tome, što je vrlo bitno, da ne mora niko strahovati ako ima hrvatsko državljanstvo i izvadi određene dokumente u Bosni i Hercegovini slično da bi strahovao za hrvatsko državljanstvo, ne da pače, to moramo mijenjati. Za BiH državljanstvo u ovom slučaju nisu potrebne skupe odvjetničke usluge i puno vremena, ali vrijeme gube Hrvati Južne Amerike sa samo tri veleposlanstva, ona u Argentini, Brazilu i Čileu i konzulatima pretrpanim različitim upitima. 2024. godina će nam pružiti odgovor idemo li u dobrom smjeru. Djelatnici javnog komunalnog poduzeća u Jablanici u teškoj su situaciji. Stečaj je prekinut u listopadu prošle godine, ali ni danas, kazali su nam, ne znaju ima li budućnosti za poduzeće i kakva je ona. Radnici ističu da je jedno od rješenja imenovanje vršitelja dužnosti direktora, ali i povećanje komunalnih usluga, čime bi popravili financije poduzeća. S druge strane, načelnik Damir Šabanović naglašava kako se jedino općina brine o tom komunalnom poduzeću. Sa stečajnim postupkom djelatnici javno-komunalnog poduzeća Jablanica bitku vode od 2008. godine. Iako su uspjeli isplatiti dugove prema stečajnom planu, stečaj je prekinut u listopadu 2023. godine. Radnici su se nadali da su time stečeni uvjeti i napredak poduzeća, ali i njihova statusa. Naime, većina radnika, kazalo su nam, prima minimalnu plaću, te jedva sastavljaju kraj s krajem. Situacija je kritična, ali mislim ovo je alarmantno više postalo. Znači, ljudi nemaju od čega da žive, ne znaju kakva je sudbina firme, šta će se desiti. Šta će se desiti? Hoće li otići firma u stečaj još dalje, da idemo, da tonemo još dalje? Jedno od rješenja je, kažu, imenovanje VD direktora i drugih tijela uprave. Općina kao jedan od osnivača igra ključnu ulogu odlukama, pa i onoj eventualnom povećanju cijena, ali i financijskim injekcijama. Kao što je distribucija pitke vode i odvoza smeća. Također su niske cijene i zajedničke komunalne potrošnje koje se finansiraju iz budžeta općine Jablanica u odnosu na druge općine stvarno značajna razlika. Komunalni radnici nisu zaduženi samo za odvoz otpada. Uz ostalo održavaju uličnu rasvjetu i brinu o zelenim površinama. Znamo da se na tom polju može doći do značajnih povećanja cijena da bi preduzeće moglo stvarati veće prihode, to jest da bi mogli doći do povećanja nekih plata radnika.
Smatraju kako je obveza općine imenovati upravljačke strukture koje bi poduzeće vratilo na profitabilne okvire. Prvi čovjek općine odgovara kako jedino općina subvencionira brojne aktivnosti komunalnog poduzeća. Nijedan mali dioničar u javno komunalno preduzeće nije donio ni feninga, a općina Jablanica je recimo u prošloj godini uplatila preko 565.000 subvencija, od tog iznosa 565.000, 400.000 subvencija za održavanje javnih zelenih površina za lokalne puteve. Šabanović pojašnjava da bi došlo do blokade računa da općina Jablanica nije uložila žalbu na odluku suda o prekidu stečajnog postupka. Tako bi Jablanica bila zatrpana smećem. Očekujemo da će kantonalni sud uvažiti tu žalbu i da će stečajni imenovat se vršilac dužnosti, čime će komunalno preduzeće izaći iz stečaja i početi funkcionisati normalno kako to privredna društva i treba da funkcioniše. Svima je u interesu da komunalno u Jablanici bude funkcionalno poduzeće. Trenutačno to nije, tim više jer oko 75% prihoda ide na plaće. No i ovako niske, poručuju radnici, jedva ih uspijevaju isplatiti. Nedavno je u Federaciji Bosne i Hercegovine izvedeno 7 transplantacija organa, 3 kadaverične kada se organi transplantiraju s moždano preminulih osoba i 4 sa živih srodnika. S obzirom kako u posljednje 4 godine nije izvedeno ni 20 takvih zahvata koji spašavaju živote, javnost se s pravom pita što se događa. Naša ekipa isti upit postavila predsjedniku Federalne udruge dijaliziranih i transplantiranih pacijenata Tomislavu Žuljeviću. Nije lako predsjedniku Federalne udruge dijaliziranih i transplantiranih pacijenata odgovoriti na upit jesu li 7 prošlotjednih transplantacija organa čudo prolazno ili početak ozbiljnih aktivnosti na polju transplantacijske medicine. Pa dobro, to bi možda trebalo da pitamo i ovoga menadžere kliničkih centara šta se zapravo desilo, ali smatram da su i naši sastanci doprinijeli sa određenim institucijama i ustanovama koje smo imali u proteklom periodu. Zaista smo najavljivali prosvjede u slučaju da bude i dalje apstiniranje sa transplantacijama, jer smo imali jedan period od 150 dana gdje nismo radili niti jedne transplantacije. Prije 15 godina transplantacijska medicina kao i donorska mreža su nagovještavali pozitivne pomake, ali to se nije dogodilo. Koji su glavni uzroci? Zaista nam je teško dokući što je glavni problem. Da li su to kadrovski problemi u bolnicama gdje nema dovoljno urologa za transplantaciju, da li su to neke druge stvari, da li je to možda i slanje pacijenata malo više u inozemstvo već što je potrebno, to zaista ne znamo, ali ovo što je se dogodilo proteklih dana daje nam zaista nadu da ćemo imati puno više transplantacija ove godine nego što je to bilo prethodnije. Donorska mreža koja prikuplja potpise ljudi da će u slučaju moždane smrti donirati organe i spasiti mnoge živote, a to je kadaverična transplantacija, je već dugo u problemima. Da, evo, baš ovih dana vodimo borbu da donorska mreža opstane. Donorska mreža u Bosni i Hercegovini je pred gašenjem zato što nije prepoznata od institucija i ustanova. Financira se kako zna i umije na kapaljku, a donorska mreža je zapravo ta koja treba da radi i da podiže svijest o važnosti donacije i transplantacije organa, prije svega velikim kampanjama. S obzirom da sam već u godinama, ja ne znam da li će nekad nekome poslužiti moja donorska kartica, ali bi bila izuzetno zahvalna Bogu i onom kome je potrebno da mu nečemu posluži. A i da moram reći, trebao bi i ja sam napraviti tu karticu. Sve danas, sutra, ali... Prije svega morate razgovarati sa vašom obitelji, što oni o tomu misle. Pa dobro, ali opet to može svak za sebe mora to odlučiti, moje mišljenje. Mislim da nije dovoljno zastupljeno na području Bosne i Hercegovine da nije tehnologija još dovoljno razvijena i da nema dovoljno organ donora. Mislim, a što treba činiti? Mislim da treba poticati ljude da budu organ donora koliko mogu i da se to u većoj mjeri uvede u sustav zdravstva. Kako bi Bosna i Hercegovina postala dio eurotransplanta, mora izvesti puno više kadaveričnih transplantacija, a onda bi mogućnost za normalniji i lakši život dijaliziranih pacijenata, kao i za razmjenu drugih organa koji se transplantiraju, bila puno, puno veća.
Znatan broj katoličkih hodočasnika ove će godine zbog rata u Svetoj zemlji doći u Međugorje, gdje očekuju rekordan broj posjeta, što je povezano i s uspostavom više zrakoplovnih veza iz Mostara s Italijom. Očekivanje ovu godinu je da će nadići rekordnu predpandemijsku 2019. Naša ekipa bila je u Međugorju, pogledajmo što su zabilježili. U prvoj polovici mjeseca svibnja brojni hodočasnici sa svih strana svijeta stigli su u Međugorje. Neki po prvi put, a neki se već tradicionalno vraćaju. Kako kažu, mir i ljubav osjeća se na ovom mjestu. Sejourni. Prekrasno je. Ostajem nekoliko dana u molitvi s Kristom. Very beautiful. It's fantastic. Drugi put sam ovdje. Ujutru letim nazad. Ne može se riječima opisati koji mir i ljubav osjećam ovdje. Tanto amore, tanto amore. Non so cosa pensare. Po prvi put sam ovdje. Osjećam toliku ljubav, sreću i radost u svom srcu dok sam tu. Uno dietro l'altro. For me it's something. Za mene je ovo jedno prekrasno mjesto koje u meni budi toliki mir i ljubav. Vratila sam se po treći put. S razlogom se vraćam. She is really here. Stigli smo po prvi put i sigurno se vraćamo opet. Tek smo stigli i idemo do kapelice pomoliti se. Prema podacima turističke zajednice HNŽ-a, prošla godina dosegnula je i rekordnu 2019. godinu po broju dolazaka i noćenja. A ove godine očekuju rekordan broj kako hodočasnika u Međugorju, tako i turista u ostalim mjestima ove županije. Mi za ovu 2024. godinu očekujemo opet lagani napredak. Žarišta turizma u Hercegovačko-neretvanskoj županiji su prije svega Mostar kao središte ove županije, zatim Međugorje i Neum. Međutim, i ostala mjesta i gradovi se postepeno uključuju u turističke tokove i svojim prirodnim ljepotama, sadržajima, kulturno-povijesnim nasljeđem te postojećom ugostiteljsko-turističkom ponudom lagano otvaraju svoja vrata svojim budućim posjetiteljima. Turistički djelatnici zadovoljni su početkom predsezone, a o točnim brojkama moći će govoriti tek na kraju godine. Malo je nezahvalno govoriti o samim podacima i nekim brojevima, ali u odnosu na prethodnu godinu i godine izgleda da taj broj lagano se povećava. Odnosno, za prošlu godinu koja je po nekim pretpostavkama bila bolja od one predpandemijske 2019. koja se hvalila na sva zvona da je to bila rekordna neka godina. Tako da evo, prema svim najavama predsezona je dobra. Booking za samu sezonu isto tako odličan. Pa evo, nadamo se da bi i nakon ove sezone mogli govoriti o odličnoj godini. Evo, bar se nada. Raste broj hodočasnika iz SAD-a i Latinske Amerike, čemu doprinose izravne zrakoplovne linije s Dubrovnikom te povezivanje Mostara s tri italijanska grada, otkud dolazi i veliki broj hodočasnika. Mostarska zračna luka sada je povezana s cijelim svijetom, što će svakako doprinijeti razvoju turizma kako HNŽ-a, tako i Bosne i Hercegovine. U Hercegovini se tijekom proljetnih mjeseci mnogi poljoprivrednici susreću s brojnim problemima. Što je s vinovom lozom, provjerio je Mateo Marinović. Vremenske prilike, odnosno neprilike, utječu na poljoprivrednu proizvodnju, a samim time i na vinogradarstvo. Ovdje u Mostaru vinogradar su već počeli s pripremama za novu sezonu. Vinogradar Mario Miličević prije 15 dana krenuo je sa zaštitom vinove loze. Jer, kako kaže, ništa ne želi prepustiti slučaju. Uvijek idemo prvu zaštitu sa prehrabenu preko lista, znači samonokiselinama. Uvijek se pripremamo lozu da ako bi doživjela taj stres neki koji se može. Ali evo, sad za sad je loza u super kondiciji, fino i nosi. Nadam se da će se očekivati godina kao lenjska što se tiče i kvalitete prinosa.
Zaštite protiv vremenskih prilika nema, pa struka savjetuje da se koriste biostimulatori, jer oni uvelike mogu smanjiti, kako kažu stručnjaci, stresne situacije kroz koje biljka prolazi. Odnosno pomoći biljkama da se lakše prebrode sve te stresne situacije, jer jednostavno biljka doživljava šok. Ona će kod ovakvih naglih kolebanja temperature jednostavno zaostati u porastu i treba će jedan određeni period da prebrodi taj krizni period, a ako joj mi pomognemo primjenom tih biostimulatora, jer ona će to lakše prebroditi i brže će izići iz tih stresnih situacija. Iako je prošla godina bila vrlo izazovna za vinare, za Marija i njegov vinograd, bila je vrlo uspješna u više aspekata. Prinosom imali smo i prinose velike, ali što se tiče da je se više vodilo brige oko zaštite, malo se više potrošilo zaštite, s tim samo da bi loza se sačuvala, da bi se sačuvao prinos. Znači, pratile se temperature, pratile se kiša koja je to bila u lani baš ono svakog dana, ali mi smo uspjeli sačuvati i bilo smo jako uspješan godin. U protekloj godini cijena vina porasla je za 20%. Ove godine ne očekuju se daljnja poskupljenja, premda vinogradarski troškovi rastu. Ipak, ovdašnji vinogradari i vinari vjeruju kako će ova godina biti dobra. Tim više jer su prošlo je borbu vodili kako s plemenjačom, tako i nepovoljnim vremenskim uvjetima. Na sreću, nekada i manji urod znači kvalitetnije vino. Ovoga vikenda odigrano je 30. kolo nogometne lige u Bosni i Hercegovini. Evo i svih rezultata. Željezničar Tuzla City 2-0, Velež Posušje 2-0, Zrinski Široki Brijeg 3-0, Zvijezda Igman 2-2, Sloga Sarajevo 0-1 i Borac Gošk 3-1. Širi pregled sportskih događanja donosimo u sutrašnjem sprintu. Hvala za pozornost i srdačan pozdrav!